klub pokusa i nezavisnih zastupnika odazvao se pozivu HDZ-a vezano za ustavne promjene. Moram reći da načelno podržavamo svaki pokušaj da se referendum kao takav olakša. U Hrvatskoj referendumi nisu jedna mogućnost demokratskog odlučivanja u onoj mjeri kao što je u drugim državama. Ako bi se kroz Ustav i kroz Ustavni zakon olakšali referendumi, otvorila mogućnost jedne šire rasprave, mi smo za to. Nećemo uvjetovati neke druge stvari vezano uz ovu izmjenu i dopunu Ustava, ali naravno podržavamo i neke druge civilizacijske tekovine koje mislim da moraju biti izrijekom naznačene u Ustavu Republike Hrvatske. Međutim, danas smo pričali samo o načelnim stvarima. Nacrt prijedloga još nismo vidjeli. Idući utorak bit će dostavljen klubovima, dat ćemo primjedbe, pa onda tek možemo dati onaj konačni odgovor.